Pozdrav svima. Evo, treba se dignuti. Dignuti. Danas sam napokon u jednom svom maslniku kojega sam podiga prije nekih desetak, petnaest godina. I napokon došlo je vrijeme da ga čistim u krug znači od međa do međ u dvije godine su izašle takve smrdele i mrte da jednostavno je trebalo to radikalno potuć baš razmišljam očuli to potuć doli raznom zemljom što bi bilo i najpametnije Vamo, gdje je moj maslenik, a vamo s strane, to je rođaka koji jednostavno ne vodi brigu o ničemu to jest ne vodi brigu o svome terenu pa onda drži ovako šumu visoku i meni zagušuje masline koje su ajde hvala Bogu donekle i zdrave mada su baš doslovno rečeno kao u jednom kanalu to znači jedna ograda gdje su bili vinogradi snima sam već video u njima jedan put mada sam ga brisa nažalost evo malo da pokažem neke sorte ova je lastovka inače je krcata je cvjetna resa u godinu. već malo pre rano, Pre toplo je došlo ovo vrijeme i cvjetna resa je već na lastovki dobrano vidljivo. Nisam još stavio škare na njih ovu godinu. Ovo je galka ili kostiljača specifična za zadarsko područje. Pokušat ću to malo većat Na njoj je nešto manji pup. Naglašavam, nisam još stavio škare na njih. Ovo je jedan čempresino koji ga sam kupio da sad će ovika ne gaden za grosu dispanju. U jednom rasadniku u okolici Splita. Znači ću mu govoriti ime. Nema veze. Šta će čovjeka sramoti bez Ako bude ima priliku reći mu u četiri oka. Znači ovo je cipresino kupljen za grosu dispanju. Ovo je jedna sorta. To je sorta pod navodnike koju mi zovemo. A, Ovdje u selu Palmenica, ja sam ju preimenovao u Lorenu, ima njih 5-6 komada i mogu reći da sam jako zadovoljan s njom jer daje jako velik plod, duplo veći od lavantinke, konstantna je svaku godinu, nikad nisam od nje pravio monosortno ulje, vidi se i na njoj da je počeo cvjetni pup još nisam na nijedno od, ovu, od ovih maslina stavio škare tako da sad koliko ima smisla čini to video nema ali se. ova je maslina znači pošto je ovo kotlina krcata pa unovog, u elementinka koji sam sa šolte donio, to je plemke sam donio sa šolte i krcata je pa unovog, pošto je ne tretiram s to je maslina. Ovo je recimo jedna od pozicija koja ne odgovara levantinki. Previše je vlage, jeda to gleda na more. Ali previše okaj šuma i slive desne strane, onda se zna tu zadržava vlaga bez veze. I onda je to idealan okoliš za nastanak pavnog Evo, to sam sve mora tući. kompletno tamo dobra dva metra znaš kako je to su debela stabla izašla to čisto mora pilat ovo je recimo maslina kojoj idealno odgovara ovaj položaj ovo je pišulen maroko i na njemu je vidljivo, vidljivo da ima nekih suhih grančica ali on je nekako ovdje na otoku što sam uspio vidjeti najranija sorta svih znači najprije izbacuje cvjetnu rezu isto tako je evo koliko su tu visoka stabla neki 4-5 metara je ogromno stablo i tako reći u ovo doba godine kad je dosta sunce nisko ove masline jedva da vidu sunca jedna, jedva kad dođu tamo gori. Tako da je za levantinke ovdje je smrt. Kad sam ja posadio ovaj To je bilo. Čisto. To je bilo čisto. Ove šume nije bilo. Tako da je ovo sve naraslo. Kroz ovih par godina. Evo vidi se i na ovoj maslini. Da ima. Poprilično žutoga lišća. A dobro, to je, i tako lišće bi otpalo. Jer to ovo je ovo trogodišnje lišće koje i tako otpadne i bez obzira na samu bolest. Ovo kako sam danas postriga trav, šumu oko njih. Sutra bi treba krenut rizat pošto je skoro 7 uri na večer i evo i zapalo je skoro sunce ima poprilično cvjetne rese a šta će biti od svega ovoga nemam pojma na kraju ovo je španjolska sorta manzanila jako rodna da je šta ja znam više Konzumna, onako bude okrugli, loptasti plod, nešto slično orkuli. Ima ih jednu, dvije ne znam, mislim da ima samo dvije, ako se ne varam. I kako se vidi, i ona nije otporna na pauno oko. Ovo lastoka. Sad i sam te lastovke nabavlja, nemam pojma od koga sam uzimao. Vjerojatno od Joška kolege sam uzima plemke i cijepija, sve znači na samonikle. Meni su moje masline sve iz vlastite proizvodnje. Znači od koštice izašla, na cijepija, na nju. I ovaj, Nakon Dvije godine od cijepljenja posadija, evo ih kolike su izašle isto tako lastovka nije porizana, ima dosta suhih grančica ali bitno je da one primarne grane su poprilično zdrave. Eko, imam gore još i preko ceste, ali sad je već kasno, zapalo je sunce, već je poprilično škuro da snimat, za snimat videa. Ovdje je isto tako problem na našem školju, što ima jako puno potkornjaka i granotoća. Ja sam neka videa pravija do sad na temu potkornjaka i granotoća. Znači, kad posjećam grane, kad ih porižem, ostavit ću desetak, 15, 20 dana pod maslinama grane, da potkornjak uđe u te grane, useli se, sveže jaja i onda će to sve te grane pokupit, bacit na gomilu i zapaliti. Tako da je to jedini način na koji se možeš adekvatno boriti sa potkornjakom. No. Ja idem ovo zgulit. Malo se. Da ne rećem šta. Ali uspit ću, ajde. Valjda. Da sam zvi ruke. to bilo to izašlo. Bojim se da ne. Rukne. Da ne rećem našta. Evo Koji su to šišle? ako znaš samo neke mase, nema žilu kad ih čupaš. Ajde. Ok. To bi bilo to. Pravim nove video za mi mjesec dana. Kad se to sve obuče. Kad to krene u vegetaciju, baš u pravu. Ništa, uživajte mi i zdravim i veseli bili.